Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, uvažene kolegice i kolege. Ja ću danas iznijeti sažetak ovoga što se događalo zadnjih dana, aktualnosti u vezi sa RBA bankom i pokušajem pritiska na sudove. Pa ću ukratko izložiti najprije što su oni to tražili od PR agencije. Osim što su tražili pritisak na sudove, što je potpuno nedopušteno, što je i Hrvatska udruga banaka čak rekla da je neprimjereno i što sad pokušavaju ipak nekako smanjiti kao nespretno je rečeno, kao tražili su da to bude neki legitiman pritisak na sudove, međutim predsjednik Ustavnog suda Šeparović je jasno rekao da ne postoji legitiman pritisak na sudove. Jednostavno pritisak na sudove je uvijek nelegitiman, nelegalan, nezakonit. Ali osim toga što su oni još to tražili od PR agencija da daju u svojim ponudama? Tražili su da se javno lobira za smanjivanje tužbi na temelju kolektivne presude u slučaju Franak. To nije ništa novo. To banke rade već mjesecima. Pa na primjer odvjetnik Ljubenko je u nekoliko svojih istupa u ime Hrvatske udruge banaka govorio kako su to dugotrajni, skupocjeni procesi, kako ne treba tužiti, bla, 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 bla. Međutim, ja moram reći da tužiti treba, da na kraju troškove plaća banka, prema tome ako traje dulje, banka će više platiti. Sljedeća stvar koju govore isto tako godinama koja se traži, to je agitiranje kako su građani financijski nepismeni pa su zbog toga ušli u nepoštene kredite. Financijska nepismenost nema nikakve veze sa kolektivnom presudom. Radi se o pravu. Dakle, pravno su ugovori nepošteni i to nema veze sa financijskom pismenošću. Sad su počeli govoriti da je HNB kriv. Traže da se javno agitira kako je HNB kriv zato što su banke ugovarale nepoštene kredite. A kad smo mi tražili od HNB-a da reagira, HNB nije htio reagirati. Jer je držao lojtrice bankama. Sad taj koji im je držao lojtrice odjednom je kriv za ono što su banke krivo radile, zamislite. Dalje, traži da se govore u javnosti kako je presuda štetna za gospodarstvo, za bankarski sustav, za investicije. Dapače, presuda je vrlo blagotvorna i za gospodarstvo, i za bankarski sustav, i za investicije. Zbog čega? Ako se 25 milijardi kuna vrati hrvatskim građanima koje su banke od njih opljačkale, tih 25 milijardi kuna će građani kroz sljedećih 3-4 godine potrošiti. Kada potroše tih 25 milijardi kuna, za tih 25 milijardi kuna će biti veći BDP. I u tom BDP-u od tih 25 milijardi kuna, 5 milijardi kuna će završiti u proračunu. Prema tome, presuda je blagotvorna i za gospodarstvo, i za državu, a i za banke, jer će banke morati vratiti ono što su opljačkale. Lopov mora vratiti ono što je opljačkano. To je normalna stvar. Banke su zaradile u zadnjih 10 godina preko 50 milijardi kuna dobiti, znači to je čista dobit. Imaju preko 30 milijardi kuna likvidnosti, dakle neće biti na šteti. Samo će morati dio dobiti i to ekstra dobiti koje su nepošteno priskrbile vratiti hrvatskim građanima. A kako to banke ipak uspijevaju lobirati neke stvari, ja ću reći da sumnjam da ipak bankarski sustav uspijeva upravo izlobirati da se na sudovima u okviru pravorijeka, izvan pravorijeka donose određeni zaključci koji nisu bili u tužbenom zahtjevu. Tako se, na primjer, u tužbenom zahtjevu u kolektivnoj tužbi nije tražilo utvrđivanje nepoštenosti, odnosno ništetnosti kompletnih ugovora. Međutim, budući da bi ništetnost ugovora bila dodatna nevolja za banke, Visoki trgovački sud u svojoj presudi kaže to što su ništetna valuta i ništetna kamata ne znači da su ništetni ugovori. Zašto Visoki trgovački sud bez da ga itko pita odlučuje u obrazloženju da to što su valuta i kamata nepoštene i ništetne ne znači da su ništetni ugovori? A sud EU-a naprotiv u svojoj presudi C118/17 kaže upravo da ukoliko je ništetna valuta i ništetan je onda i ugovor. Zakon kaže ukoliko su ništetni predmeti cijena, ništetan je ugovor. Zašto Visoki trgovački sud donosi zaključak o kojem ga niko ništa nije pitao? Sljedeća stvar, zašto u zadnjoj reviziji Vrhovnog suda piše da potrošači koji nisu konvertirali kredite imaju pravni interes? Pa iz toga neko može zaključiti da oni koji su konvertirali nemaju pravni interes. A u svojoj reviziji prije toga 28/18 Vrhovni sud je utvrdio nedvojbeno da potrošači koji su konvertirali kredite imaju pravni interes tužiti banke. I konačno koincidira sve ovo što se događa s pokretanjem oglednog postupka, a ogledni postupak je pokrenut na temelju pitanja koje ne postoji u tužbama. Podignuto je 18.000 tužbi potrošača koji su konvertirali kredite. Ti potrošači u tim tužbama ne traže utvrđenje ništetnosti aneksa, nego traže utvrđenje obeštećenja. Zašto se u oglednom postupku traži utvrđenje ništetnosti aneksa ako toga pitanja u tužbama nema? Hvala.